Nakon nekoliko tjedana odvojenosti od novinara, danas je gradonačelnik Baldasar održao briefing. Kako se moglo i očekivati, tema se nakupilo, a sam početak je bio vatren. Obilježila ga je žustra rasprava između Baldasara i nekolicine novinara. Nakon punih mjesec dana izbjegavanja novinarskih mikrofona, splitski poteštat je održao tradicionalni briefing s novinarima. Izbivanje je opravdao bolešću, putovanjem u Zagreb i potrebnim odmorom od medija. A koliko su se novinari zaželjeli kave s gradonačelnikom, vidjelo se od prve minute. Novinar Indeksa HR Drago Miljuš je otvorio briefing pitanjem o novim zapošljavanjima u komunalnim tvrtkama, konkretno o novom zaposlenju kćerke SDP-ovca Kolje Kuzmanića u Čistoći. Baldasar je rekao kako takva saznanja nema, a Miljuš je bio ustrajan u tvrdnji kako je gradonačelnik morao potpisati odobrenje za posao. Prvo se radi o komunalnim poduzećima. Jesu, ali ja zaista ne mogu znati točno sve ko se tamo zapošljava. Ja odobravam radno mjesto, ne odobravam imenom i prezimenom, ali ako je to... Jesam zaposlenje, ali ne osobe. Nema pojma se čer zaposlen. Ne, odobrio sam radno mjesto, jes? Zato što sam objasnil, ali ja da se zaposlila čerka od Kolje Kuzmanića, ne znam. Nakon što je gradonačelnik priznao kako ne zna što je potpisao, odnosno kome je dao posao, novinari su pitali Baldasara o novim funkcijama dvojica s liste Ivana Grubišića, Marijane Pivalice u turističkoj zajednici i Damira Vidoševića u firmi u stečaju TPN Sportski grad. Ja mislim da im treba to. Moje mišlje je da im treba. Da im treba da bi uopće pokazali da mogu funkcionirati, da im treba. I to im treba komercijalista, ne treba im čuvar. Treba im komercijalista, to je moje mišljenje. Vi se ne morate slagati s tim. A za ovo drugo ja zaista ne znam. Jer nisam samo jedno radno mjesto odobrio. Odobrio sam više, oni obrazlaže svoje zahtjeve i ja sam odobrava radna mjesta za zapošljavanje. Ali mi recite još ko se zaposlije. Evo, zaposlava se bez natječaja. Bili mi napravili popis, da. Drago, bili mi napravili popis pa ćemo ja odgovoriti na svako ime. Ona se zaposlala Marijana Pivalica koja je bila 26. na listi Damira Vidoševića, ono su donio Ivana Grubišića, bez natječaja, normalno. Ja sam pitao Vedrana zašto to, on kaže da oni sad moraju organizirati sve gradske manifestacije pa im je trebala pomoć. Ja ne znam koliko njih tamo inače radi, ali... Marijana Pivalica i to zna, ima sve predovjete, radila je čak u turističkoj zajednici prije, bila je, ja mislim... Da bi gradonačelnik još neko imao predovjete, ali kad vaša vlast ne raspisuje natječaje, niti komunalna poduzeća, i ove natječaje koje ste raspisali ste i pro forme, tako da mislim, možda bi neko drugo pokazao, drugi kandidat pokazao, možda još bolje neke ovo. Tu nije bio kraj. Novinari su inzistirali na pitanju trebaju li bivši zamjenici gradonačelnika Keruma, aktualna Baldasarova savjetnica Anđelka Visković i novi stručnjak na čelu županijskih cesta Jure Šundov vratiti novac koji su protupravno primali za rad u nadzornim odborima. Baldasar se branio kako je on novac vratio, na što su novinari pitali zašto spornih 400.000 kuna novca građana Splita ne vrati spomenuti dvojac. Ja nisam ovlašten da tražim novce od njih. Poduzeća koje sam isplatila mogu to tražiti, ukoliko smatraju da po zakonu su dužni to tražiti. A na ostalo je na gospodinu Šundovi i gospođi Anđelki da oni sami procijene. Ja samo podsjetio da ste vi instalirali nadzorne odbore na sutra vijeća tih tvrtki o kojima sad govorite da je njihova stvar. Ja bih vas podsjetio da je direktor pravne službe predsjednik gradskog vijeća, direktor pravne službe vodovoda i kanalizacije. Da bi značilo da ja, kako ste vi to rastumačili, da ja direktno rukovodim tim tvrtkama mimo toga što oni imaju upravna vijeća nadzorne. A je upravo i to tumačenje. Nisu moji ljudi, ja sam tamo ljude postavio da rade svoj posao, a ovako bi ispalo da ja u stvari radim njihov posao, što ja nema namjeru raditi. Kad ste rekli za poništene natječaje u kulturi, lipo ste rekli, ja želim potpunu kontrolu i nećemo raspisati natječaj dok ne formiramo nova kazališta. Je, ali oni rade po svoje savjesti i po svome zakonu. Nije ista analogija, po meni nije, ali to vi možete sad tu, a nije ista analogija, ili ja bi treba dakle direktno to. Je, samo izvolite. Ali morate njih pitati. Koliko ja znam, vodovod je tražio nazad novac. A ne možete mene pitati kad ne znam. Mislim, možete, ali ja vam ne znam odgovori na to. Ko? Ne mogu.
Jel ima neko od suradnika da zna? Ja ću vam reći, to je otac te šinjorine koja je zaposlena u čistoći. Kolja Kuzmanić. Dakle, Kolja Kuzmanić. Kada je za govornicu stao Baldasarov zamjenik Goran Kovačević, upitan je za čelnicu Gradskog kazališta mladih, koja je gotovo cijeli mandat radila bez ugovora. Kovačević je naveo kako su odgovorni službenici locirani i kažnjeni sukladno mogućnostima. Pa locirali smo unutar službe osobe koje su bile odgovorne da prate taj dio, da li su ugovori pripremljeni ili nisu. Izrečene su im službeničke opomene. Radi se o dvije djelatnice koje smo locirali, dakle bivše pročelnice i zaposlenice koja je bila za taj dio odgovorna. Sad mamu ne vrame. Da. I Selma Katunatić. Da. Kako? A što se tiče interne kontrole, s obzirom na toliko problema koliko imamo, trebali bi još zaposljeno 20 ljudi da stignu na sve lokacije gdje ih trenutno šaljemo. Baldasar je dodao kako je opomena sve što se dvijema službenicama moglo izreći, budući grad kao poslodavac nema pravnih alata kojim bi mogao djelovati za ovakve propuste. Tu priču smo već čuli, zato posao u državnim službama je toliko poželjan.